Toplinski val, koji trenutno grije Hrvatsku, osim temperature od 35 stupnjeva, donio je i pjesak iz Sahare. Nebo je zamućeno, u stvari se mi nalazimo pod utjecajem donosa pustinskog pjeska sa prostora Sjeverne Afrike, odnosno saharskog pjeska. Već par dana se ta pojava može uočiti i ovako vizualno u zraku, ali na satelitskim snimkama. Spoj prašine, oblaka i drugih aerosola rezultira narančastim nebom i vrlo lošom vidljivošću, a potencijalno predstavlja i zdravstvenu ugrozu. Gotovo sigurno je da će biti ovih par dana prekoračenje dnevne granične vrijednosti za lebdeće čestice PM10, to je jedna frakcija svih čestica manjih od 10 mikrometara, koje u stvari su i potencijalno najštetnije jer mogu prodjeti u ljudski organizam disanjem. Riječ je o sasvim normalnoj prirodnoj pojavi koja se na našem nebu događa i po nekoliko puta godišnje. Radi se znači o prirodnoj pojavi koja se godišnje 3-4 puta se zabilježe ovakve epizode po 2-3-4 dana kako kad traje, to je opet uvjetovano meteorološki. Nekako ove godine smo imali već do 6. mjeseca 3 puta epizode pustinskog pjeska, pa izgleda kao da je to stalno, ali nije u stvari. Jednostavno radi se o prirodnoj pojavi, pogotovo u ovom proljetnom dijelu godine. Interesantno je kako pustinski pjesak prilikom zaklanjanja sunca zapravo ima pozitivan učinak na temperaturu. Ono što je, ajmo reći, olakotna okolnost je da su dva momenta, da smo sad u razdoblju prvog ovogodišnjeg toplinskog vala i u biti ovo zamućivanje atmosfere na neki način je čak i umanjilo taj osjećaj vrućine. Sunce nije toliko intenzivno, ne probija se kroz taj oblak, tako da malo lakše se diše. No temperature su i dalje iznimno visoke, stoga i dalje treba biti na oprezu i suzdržavati se od pretjeranog izlaganja suncu. Tu posebno trebaju biti oprezni naši stariji sugrađani, pogotovo ako su ujedno i kronični bolesnici, a također uvijek su posebno osjetljiva i manja djeca. Preporuča se uvijek koristiti pokrivalo za glavu, boraviti u hladu što je više moguće. Važno je adekvatno konzumirati tekućinu, pri tome mislimo prvenstveno na vodu. Vodu bi trebalo preko dana konzumirati postepeno. Upravo kako bi spriječili jedan od prvih znakova blage dehidratacije organizma, a to je žeđ. Dakle, nama bi cilj trebao biti spriječiti nastanak osjeta žeđi, jer tada nam već organizam daje signal da se nešto počelo zbivati. A treba izdržati još koji dan, točnije do kraja ovog tjedna, kada se očekuje promjena vremena i olakšanje u vidu pljuskova, koji će očistiti atmosferu od saharskog pjeska, ali isto tako donijeti toliko željeno osvježenje.